tiče također pitke vode, mogu slobodno reći da se kontrolna analiza obavlja redovno. Uzorke uzima i analizu radi Zavod za javno zdravstvo u Mostaru. Rade se mikrobiološke i fizičko-kemijske analize, pri čemu se uzorci uzmaju na različitim mjestima kako je propisano zakonom. Pravilnikom o zdravstvenoj ispravnosti vode za piće sa izmjenama 40/10, 43/10 i 30/12. Pravilnik o izmjenama pravilnika o zdravstvenoj ispravnosti vode za piće službeni glasnik PIH broj 62/17. Što se tiče mikrobiološke ispitivanja, svi rezultati odgovaraju vrijednostima propisanim pravilnikom. Ako fizikokemijskih ispitivanja od svih parametara ponekad se javljaju odstupanja po pitanju zamućenosti vode, na što se potrošači uvijek obavijete putem sredstava javnog informiranja, dok su svi ostali parametri u skladu s propisanim vrijednostima. Prema rezultatima analize, voda za piće je ispravna. Još bih napomenuo da se ovi rezultati analize dostavljaju nadležnim tijelima, odnosno ustanovama i inspekcijskim službama, bolje reći Zavodu za javno zdravstvo Županije Zapadno-Hercegovačke, Županijskoj sanitarnoj inspekciji i Gradskoj sanitarnoj inspekciji, koje na temelju rezultata po potrebi daju odgovarajuće upute. Materijalno-stručnim kapacitetima opisani su materijalni stručni resursi kao i šema unutarnjeg ustrojstva poduzeća. Pregledu zahvaćene isporučene količine vode prikazana je mjesečna količina zahvaćene isporučene vode kao i postotak gubitaka u vodoopskrbnom sustavu, što je uspoređeno s prethodnom godinom te je sve grafički prikazano. U 2017. godini zahvaćena je 1.426.000 metara kubni, a isporučeno 849.260 metara kubni pitke vode. Razvidno je da je ovoj godini zahvaćena količina vode povećana za 231.400 metara kubni, odnosno 16,23% odnosno na prethodnu godinu. Također je vidljivo iz navedenog pregleda da je više isporučeno 73.000 kubika metara, kubni metara pitke vode u 2017. godini odnosu na prethodnu. Do povećanja zahvaćene isporučene količine vode došlo je zbog nešto većeg broja sušnih dana i većeg broja potrošača. Grafički je prikazan godišnji presjek gubitaka, zatim je dijagramski prikazano kretanje gubitaka na godišnjem prosjeku kao kretanje gubitaka na mjesečnom iznosu s godišnjim prosjekom. Iz ovog je vidljivo da ukupni gubici vode u opštnom sustavu u odnosu na zahvaćenu isporučenu vodu u 2017. godini iznose 40%, te je došlo i do povećanja gubitaka za 5%, koji su rezultat oštećenja vodoopskrbne mreže zbog radova na izgradnji kanalizacijskog i vodoopskrbnog sustava, kao i kopčanja vodoopskrbnog cjevovoda FI 400 mm na glavni gravitacijski vodoopskrbni cjevovod FI 600 mm. Bolje je vidljivo da gubici od 2007. godine opadaju pa do danas za 31,14%, što je znatan pomak u odnosu na poduzeća koja se bave istom branšom gledajući okruženju široj regiji. Međutim, to još uvijek nije ono što bi ja želio. Da bi se navedeni gubici sveli na minimum, potrebno je uložiti više sredstava u detekciju kvarova, te potom izvršiti rekonstrukciju određenog dijela vodoopskrbne mreže, što je potrebno kontinuirano ulagati financijska sredstva. U pregledu financijskog poslovanja prikazani su prihodi i rashodi po stavkama, koji su usporedeni s prethodnom godinom. Također je prikazana struktura prihoda i rashoda kao i investicije. Zatim su prikazane obveze i potraživanja. Prošle godine prihodi su iznosili 1.363.362 KM-ova, rashodi 1.231.838. U 2017. godini saldo nenaplaćenih potraživanja iznosi 80.602. Postotak naplate za 2017. godinu iznosi 94,88%. U osvrtu direktora naveden je rezime što je urađeno u tijeku 2017. godine, što je potrebno
vratiti u narednom razvoju. Zaključci i sugestije inicijative. Ovdje bi samo napomenuo da je potrebno donijeti odluku o zaštiti izvorišta vode za piće, odnosno uskladiti je s pravilnikom o utvrđivanju uvjeta za određivanje zona sanitarne zaštite, zaštitnih mjera za izvorišta vode za javnu vodoopskrbu službene norme FPIH broj 88/12. I drugo, uspostaviti video nadzor u Vrelu Bore. Ja bi toliko, ukoliko neko želi nešto pitati, na raspolaganju. Za analizu vode po informacijama koje su obavljene na portalu Jadra. Drugo pitanje, kada se vrši ispitivanje na prisutnost aluminija u vodi i gdje? Hvala, gospodine Zanotin. Drugo pitanje, koliko sam shvatio, uvezili jedan informacija o portalu Jadra. Kao što sam izvješću radi poslovanju, kako voći vode za piće, kontrola, odnosno analiza, obavlja se redom. Uzorke uzma mjerodavni zavod javno zdravstvo Mostar. Svi rezultati analize dostavljaju se, kako sam rekao, da ne ponavljam. Čim je izišla informacija na portalu, i to po podnevnim satima, javno poduzeće je žurno reagiralo. Dalo je priopćenje za javnost sredstvima javnog informiranja i na stranici javnog poduzeća da je voda za piće ispravna prema nalazima kako ne bi izazvala velika panika kod pučanstva u Širokom Brijegu. I kod dva, žurno je dat nalog za uzimanje uzoraka vode sa Vrela i iz cjevovoda i to u dvije različite mjerodavne institucije da se utvrdi parametri prisutnosti aluminija u vodi. Drugo pitanje, kako je bilo možda? Kad se vrši analiza na aluminija? Ispitivanja se ne vrše samo na prisutnost aluminija, već i druge metale i nemetale prilikom ispitivanja može se i voda koristi za piće s nekog izvora ili bušotina. Ako je već određen izvor ili bušotina, tu ima i povijesni podaci. I u drugim slučajevima, kao što je izvanredno stanje i iznenadno stanje onečišćenja. Izvanredno stanje je, evo sad imamo poplave u Hrvatskoj i tako, a iznenadno onečišćenje to je utjecaj ljudski faktor. A to sve procjenjuju nadležna tijela kao što su Agencija za sigurnost hrane BiH, Ministarstvo zdravlja i inspektorat. S pomenutim pravilnicima je točno propisano koji se parametri prate, tu se misli na fizičko-kemijske i mikrobiološke parametre, koje su njihove vrijednosti i koliko je godišnje potrebno uzimati uzorak. U svezi ispitivanja eventualne prisutnosti aluminija, želim istaknuti da se ispituje vodoopskrbna mreža jedino u posebnim okolnostima, u slučaju kada se koristi flokulant u procesu pročišćavanja vode za bistrenje vode. Tu se misli ovisno vrsti koje se soli koriste u navedenom procesu. Sve sukladno odrednicama pravilnika. Ja bih dodao da su dvije mjerodavne institucije uzele uzorke i obavile analizu na prisutnost aluminija u vodi. Ispitni laboratorij Control H u Mostaru, gdje se pokazalo prisutnost aluminija u zadovoljavajućim granicama u oba uzorka. Evo ima kod sebe ispitni laboratorij, uzeta je voda sa Vrela Borak. To je što sam napomenuo malo prije. Nalaz je 26,7 mikrograma, dozvoljeno je 200,0. Sa Slavine
to je cjevovod. Nalaz je 35,60. Dozvoljeno je isto 200. Do 200. U stvari manje jednako 200. Federalni agronomski, agrometeranski zavod je dobio, još rezultate nismo dobili u pismenoj formi, ali smo je telefonski obavijestili da je prisutno zanimljivo u zadovoljavajućim granicama. Kod sebe ima tu tablicu izrade elaborata za projekt istraživanja zaštite izvorišta prelabora, koja se radi određenim vremenskim razdobljima. Svi su parametri unutar granice. Pošto nam ove godine u travnju istječe vodna dozvola, namjeravamo, odnosno moramo raditi proširenu, odnosno kompletnu analizu vode za vrelo bore. Ovako plasirane dezinformacije o prekomjernoj prisutnosti aluminija u vodu, da se nije odmah reagirale, mogli su izazvati veliku paniku kod potrošača, odnosno cijelog kućanstva grada Širokih Brijega, a time narušiti ugled javnog poduzeća. Hvala gospodine Rotiću. Dva pitanja, jedno pitanje je evo vezano, znači koliko puta se godišnje znači radi analiza vode, i drugo pitanje, može li se znači ta izvještaj znači koje su te institucije dostavile staviti javno da svi građani Širokog Brijega znači mogu vidjeti te, evo, da li je to na web stranicu znači grada Širokog Brijega ili medije, čisto znači da se ima crno na bijelom, da ljudi vide znači da je to zapravo u redu, da ne treba stvarati paniku. Hvala. Nažalost, moje područje, moja struka nije toga područja, ali čitajući pravilnik, što sam naveo pravilnik, oni su propisali koliko se uzoraka uzima na nivou godinu dana. Tamo je propisano, ima različite kubikaže. Mi isporučujemo dnevno oko 3000 kubika. 4 plus 3 puta na 1000 kubika. 3 puta 3, pošto mi 3000 kubika, to je 9, plus 4, to je 13. Oni propisuju na nivou godine, nije bi trebalo 13. Mi smo na nivou godine uzeli ovdje lokalni, preko 60 uzoraka smo mi uradili na nivou godine. Ima točno piše, dao sam priopćenje, kad je išla ova riječ. A što tiče ovih nalaza, ja ne znam, evo, odredite ovdje, možete pročitati. Izvješće se odnosi na dostavljeni uzorak. Izvješće kontroli kvalitete ne smije se ugrožavati bez prethodnog pisanog odobrenja od rukovoditelja službe. Sad smije li ja to dati, ne smije, svak može živ pogledat to. Svak može živ pogledat. Može živ svak u medijem pogledaj. Dostavit ćemo to, preuzet ćemo kasnije ćemo to preuzeti. Evo nekako sam stručno i službeno uvezan, ja bih rekao za ovo područje, pogotovo što se tiče konkretno administracija aluminija, navodne administracije aluminija koje su objavili neki mediji. Znači, ne godi za neku dužnost da to vam možda približiti onima koji to nije blisko. Čovjek ne može da se ne zapita kako u jednoj te istoj ovlaštenoj kući dođe do različitih rezultata, jer je to činjenica, evo sad na temelju ovog što je gospodin Rotin izložio, i još dodatnija analiza druge kuće koje su rađene na istom uzorku, a dale su različite rezultate. O čemu se radi? Znači, prvo način uzimanja uzorka mora podlijegati stručnom pristupu. Šta se pod tim smatra? Smatra se da posuđe, uzima, odnosno posude koje se uzima
uzorak mora apsolutno biti steriliziran. Mi znamo šta znači se steriliziran, znači da nije kontaminirano ni s čim bitnim što može poremetiti rezultate analize. Navodni uzorak, koliko smo informirani medija, je samo inicijativno uzet, što ne znači da bilo ko od vas, bilo ko od gledanja to ne može uraditi u bilo kojem trenutku i odijeti na analizu i normalno svom i onakvom drugom trošku to je platiti. Međutim, rezultati koji se dobiju iz te analize nisu pravo te osobe da je objavi na način kako je to sad uradio. Zašto? Dolazi upravo ovo zbog uznemiravanja javnosti, gdje ljudi ne znaju kome vjerovati. Ovdje imaš nadležni javno poduzeće, nadležne institucije koji se tiče ova problematika, a s druge strane imaš izvor informacija koji stavlja ljude u paniku. Do čega dolazi vidjeti? Prema tome, sama mjerenja analize u laboratorijima podliježu greškama. Greške mogu biti sustavne, grube i slučajne, to je koje u ovom stručnom području, tomu je poznato. Znači, sustavna greška je greška instrumenata, gruba greška je greška ljudski faktor, a ova treća je praktična kombinacija ove dvije. Ako se neki rezultat indikativno ukazuje na nešto što nije poželjno, on se ponavlja. Mjerenje se mora ponavljati više navrata, ako treba 10 i više puta. Svi oni ekstremni iznosi, bilo plusu ili minusu, se odbacuju i uzima se aritmetička sredina, a aritmetička sredina je znači srednja vrijednost mjerenja. I ona je najbliža znači onome realnome i onda se usporedje sa pravilnikom za nas vrijedećim federalnim pravilnikom oči vode i kaže se je li neki uzorak odgovara ili ne odgovara tom pravilniku. I ovisno o tome, evo, protiv mi je to. To se nazvednim tijelima koja odbrije. To je dobro objasnio, znači i vi možete, evo, gospođa Marija je čini se pitala, možda dobno, zašto ne? To nije uopće problem. Znači, ti nalazi idu, evo, kod mene moju službu, inspekcijsku službu, sanitarnom inspektoru na UIN, isto tako ovo je županijskoj inspekcijskoj upravi, a oni dalje poduzimaju mjere ako nešto nije u redu. Međutim, šta se sad dogodilo? Vi imate informaciju da imamo 500 mg aluminija, mikrograma aluminija u našoj vodi. A kaže se da je 200 mikrograma dopuštena razina ili koncentracija. To je 2,5 puta od udara rezultate od ono što bi smjelo. Znači, stvorio se jedan konfuzni prostor za manipulacije i da ja ne kažem, ja mogu pretpostaviti kod svak od vas kome to i zašto služi. Stručan pristup uzmanju uzoraka, stručna obrada ovlaštenih kuća, a to su ove dvije vidjeli smo sad naknadno, su meritum stvari. Znači, mi smo dužni svakom od vas ovdje, kako rekao, i onom po zakonu prezentirati te rezultate ako ne ostupaju. Vidjeli smo isto da se analize rade na teške metale i šta je dan. Znači, u ovom slučaju čini se da Ivan nije spomenuo, osim novih izvorišta, osim novih vodnika, analize na teške metale, odnosno sustavnije kemijske analize, vrše se i za izdavanje vodne suglasnost koje ove godine činjeni se na isteku, pa će takav pristup i ove godine biti, ne radi se redovno. Znači, ako bi mi, da smo mi kojim slučaju imali koncentraciju, ne daj Bože, 500 mikrograma aluminija u vodi, to bi bio strašni problem jedan. Ja ne znam, vidite, evo sad, koliko god bio stručno vezan, na koji način mi to riješili, odnosno, to bi potrebalo dugo sigurno 100%. Šta sam ti joj reći? Znači, od medija, normalno da očekujemo da budu naš suport, naš monitoring nekakav, u smislu da ipak ovi život u letargiji, kako god ko neko reka što da živimo, ne izazivaju dodatne stresove, ne uznemiravaju javnost bez potrebe. Znači, dodatna gospoda koja je uzmala uzore, komodno je mogla doći ovdje u javno poduzeće, prezentirati iste, a javno poduzeće je dužno po ovom mehanizmu, koju smo već objasnili jednom i dva puta, dalje poduzimati mjere. Ja ne znam, mislim, protivno to mi liči od prije,
prilike oko, na plin koji, koji uteče iz nekog rezervara i Sizifov je posla pokušao ga vratiti nazad. A informacija u vidu dezinformacije je isto sličan, sličan oblik, samo što, što vremenski duže traje i nanosi neke posljedice i nevjer među ljudima koji nije uopće potrebno.